Peppa Pig. Igre se u nacima crtane serije Pepa Praščić. Potraži Pepu i Đorđa koji se smiju i koji te žele zagrliti. I otkri svijet u kojemu Pepa Praščić živi. Want to play? Pratiš li moje avanture na televiziji? Skačeš li po blatnim lokvicama? Druži se s mojom obitelji i svim mojim prijateljima. Pogledaj što imamo. Svi se mi zajedno volimo igrati. Ali to nije sve, jer ja se volim smijati i grliti. Want to play i Pepa. Čine vaša jutra lijepa. Want to play? Ja sam Pepa. Ovo je moj mlađi brat Đorđe. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa.